imam puno sam sretan nakon četiri godine u inozemstvu došao sam na posudu šest mjeseci u svoj dom i ono sigurno da, da, da se lijepo osjećam. E, prvenstveno sve zahvala idu predsjedniku koji je pokrenuo cijelu ovu inicijativu da, da, da se vratim pa dobro sigurno da, da situacija nije ugodna ni, ni laka ali to je hajduk i taj teret se mora nositi i jednostavno to je tako to je i za mene izazov tako da ovaj Znam da, da, da ova ekipa ima kvalitetu i ta kvaliteta će izaći. Mladi jesu, problem je to što se kaže uvijek ta nemaš iskustva u ekipi zbog toga su te neke oscilacije u igri. To je, to je po meni normalno, ali ono s druge strane hajduk si i uvijek težiš najvećima, to je borba za vrh. Sa momcima koji su sad trenutno u hajduku, ja nisam, ovaj, nisam trenirao, dosta se to promijenilo, tako da jedino sam, sam i on sam ovaj ono, intenzivno trenira, ali sa ostalima ne, ali sam gledao utakmice tako da neće biti problema što se tiče komunikacije ili znanja igrača. A što se tiče samog trenera Bore Primorca, o čovjeku znam jako puno, tako da ono, njegova, njegova ovaj, prošlost u, u, engleskom nogometu sigurno je ostavila traga i ono, vidim da, da što sam mogao onako iz novina pročitati, da jednostavno, da je otvoreno garda, tako da ono, veselim se radu s njim. Pa moji osobni ciljevi, prvenstveno gledam tu Hajduk. I mislim da, da Hajduk je primarni cilj. E, ja sam došao tu da pokušam naravno pomoć, ako mogu pomoći i ne ispadam ja nikakav heroj ili ne znam šta. Ja dolazim braniti utakmice i skupiti određeni broj utakmica, ali isto tako ovom klubu koji je meni da puno, ja isto tako želim i vratiti nešto, tako da ovaj, to je to je moj ovaj, cilj do 6. mjeseca, a naravno onda ćemo na ljeto ovaj, sjesti i vidjeti kakva je situacija jer tu postoji naravno i nekakva opcija za produženje na još godinu dana, tako da vidit ćemo sve. Iskoristio bi ovu priliku da, da izrazim sučut obiteljima koji su izgubili svoje najmilije ovim strašnim stvarima koji su se dogodili jučer u Hrvatskoj i da dam podršku svim ljudima koji su tamo koji pomažu i koji će biti na usluzi svim tim ljudima hvala vam na svemu